Oca i Sina i Duha, i Duha Svetoga, Svetoga. Amen. amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji, daj nam danas i otpusti nama duge naše kako i mi otpuštamo dužnicima naše. I ne uvedi nas u napad, nego izbavi nas od zla, amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše, amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku tako i sada i vazda i uvijek je Amen. Jestolje mudrosti, molim, molim za nas nam. u ime Oca, I, I, Sina i Sina i Duha, Duha Svetoga. Amen. Amen. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek i svaljen bio. Tatice, pozdrav. Hvala vam što ste nas pozva... što su me pozvali. Evo, dobro nam došla. Mi se već pomalo dogovaramo za jedan ovako razgovor i pred javnošću, a evo i jednim s drugima. Naime, nedjelja je dobroga pastira. I stavno se govori o ovoj nedjelji dobro pastira i o Isusu dobrom pastiru, ali je i nedjelja molitve za duhovna zvanja. I onda nam je bio cilj a, ne samo dati prigodu svećanicima koji jesu, oni to čine i ljudi ih vide a, i na oltaru i izvan oltara, međutim, Evo, vi ste majka jednog fratra svećenika. Jesam. <laughs> Katica Šilić je tu s nama u studiju i rekao na temu kako je biti majka svećenika, kako je biti majka fratra. A ne znam, ni ja tako vaš. Lijepo je biti majka. Gdje god dođeš kad neko rekne da, da si majka, ono od svećenika. Budeš jako ponosan. Ponosna sam na, na to što mi je svećenik. Ne znam šta bi. A se kaže, blago tebi imaš sina svećenika. Ja, to, to govore tako. Pa je blago meni, ali... Dosta, dosta je prošlo o, o, svega, neki križeva i svega, dok se je do toga došlo. Bilo je jako puno i muka i odanja i svašta, ali dobro je, Bogu hvala, dobro je. Evo, za one koji će nas gledati i slušati ovaj razgovor, Katica je majka četvero djece. A, jedan od njih je, evo, rekao i svećenik, fra Kristijan naš, pozdravljamo i njega i sve ostale, njegovu braću, subraću, a, koji s njim jesu. Također, biti majka je veliko. I teško. I teško. I teško je biti majka. Teško je roditi. Ma to je, roditi. to je najlakše. To je najmanji problem. Tek dolaze problemi. Kad djeca rastu, kada polaze u školu, kad, kad odrastaju, kad budu tineđeri i to, to je najteže. <laughs> Pa da, vi ste rodili četvero djece, dvo, dvoje muški i dvoje ženski, dva sina, dvije kćeri i sinovi su bliznaci. Evo, ne samo roditi jedno, roditi dvoje od jednom, je li lakše nego roditi jedno po jedno? Ili teže? <laughs> a ne znam. <laughs> Mene je to iznenadilo. Jer kad sam ja nja rodila, bila sam na ultrazvuku, rekli su da mi je jedno dijete. A kad sam bila trudna, osjećala sam da ima i dvoje, ali nisam bila sigurna. Ali kad sam rodila jedno, kad su rekli još jedno... <laughs> Ko <laughs> to se prije rodio? Kristijan bilo... ili Marin? Kristijan. Je... Kristijan je. je prvi se rodio, pa je Marin. A da se Marin rodio prvi, možda bi on bio frater. <laughs> ne znam. <laughs> A što ja znam, Kristijan je dosta življi, od Marin. Marin je malo ono, tiši i, i kad sam bila u Kninu, fra Paviša kaže, Hristijan nikako ne može biti fratar. On nikako, a Marin možda, možda. <laughs> Ali se evo pokazalo sasvim drugačije. A, a okrenulo se drugačije. Znam za slučajeve kada, recimo, određene majke mole da moli za duhovna zvanja, općenito, ali znani majki koje su molile ili mole da im dijete bude svećenik, da ga Bog pozove, jasno da se ne može Bogu određivati, ali to je majčina želja. Na, na neki način majka ima pravo željeti, kao što je željela i dijete, a tako ima pravo i to, ali nema zadnju riječ u svemu tomu. Jesli ti kada mola, evo na tu naknadu, Nikad. <laughs> Ni jedan naš. Da. Nisam za to mola. Ja sam mola za druge, a za, za svoje da, da mi bude svećeni pa Mola si da Bog za duhovna je. Poz... Jesam, zato sam molila, ali da sam osobno za svoje dijete molila da bude svećenik, nisam. <laughs> A dok si mola, eto da Bog nekoga pozove, jer treba ja. nam danas svećenika, fratara, i uvijek je trebalo i danas treba, ali ono kada je Kristijan rekao, mama ja ću u fratre. To je bio šok. <laughs> Premda je on iz malena, više išao je u framu, a, išao je uvijek na vjernavuke, išao je čak po dva puta na mise, nedjeljom. Kaže, dosadno mi, mama, ja odo po na misu. Šta će ja kod kući rad, nedjeljom. Ali... Ali ni primisli ni još primisli da bi Ni to... primisli, nisam mislila da, da bi moglo biti. Kad je su završili osmi razred, Kristijan i Marin. Marin je već odlučio šta će budi. A Kristijan do zadnjeg dana nije. Nije, govorio. nije ništa govorio, on je šutio. Ja sam često put pitala ga, Kristijane, šta, šta ćeš ti upisati? On je samo šutio. I e, 24.6. na Svetog Ivu. 2003. je. Dakle, na Svetog Ivu. Na Svetog Ivu, 24.6. došao je sa mise iz crkve i kaže, mama, ja znam šta ću biti. Šta? Ja ću se, kaže, u fratra upisati. ako me primi prime. prime. <laughs> A ja sam to odlučio. I tako je. I bilo. Bila sam šokirana i... Šta, šta mogu. Njegova volja, nisam ga nikad na to navodila da bude. On je sam odlučio i valda Bog dragi odlučio. Uglavnom da ja nisam za to bila, ali eto. Ali si je, A prihvatila i sam i podržavala u svemu. Svemu sam ga podržavala i gdje god je išao, uvijek sam molila za njega i podržavala. Pa kako? Kako su Koji drugi svaka? članovi obitelji na to gledali? Evo, muž ili otac, Kristijanov, vaš muž ili sestre koje su starije? Uh, Marijana, ajde, ona je pripatila, a Kristina, ona je htjela da ga odvrati. <laughs> da ga i svakako odvrati da ne bude svećenik. Kaže, ja, ja ne mogu to prihvatiti da on bude svećenik. <laughs> u tom trenutku. U tom trenutku. Danas je, je to sasvim oh, Kad je već u školu i sve kad je obavio što je trebalo, e onda šta ćemo, svi, je, svi su prihvatili i svi se rado, radovali. Svako je mi bilo drago što je svećenik. Drago nam je. Tako je. Sama si rekla da je bilo i teških trenutaka, bilo je. i, i lijepih trenutaka kroz sve ove godine od kad je on pošao u fratarsku školu, evo, pa kasnije i ređenje kad je došlo, i vješni zavjeti. Mm -hmm. Svećenik danas, on je u Njemačkoj, danas radi gore s našim ljudima. Je, on voli... On je tako komunikativan i voli i omladinu i voli djecu, a voli i sa starijima. Ima gore jedna Eva, on vazda, o njoj priča stara žena, ima 85-6 godina, ne znam točno. Ali uglavnom, on uvijek priča o Evi, Eva ovo, Eva ono, dolazi uvijek na misu. Mi je vozamo što je korona, ne mereva, <laughs> I tako. A voli i omladinu i, i djecu. Ima on gore framaše, ima sve. Nećemo o fra Kristijanu toliko, nego o vama kao majci, kao roditelju sigurno je trebalo puno odricanja, sigurno je trebalo puno žrtve, sigurno je trebalo i puno molitve. Treba i danas pretpostavljam. Pa treba, treba svaki dan. Da svaki dan moraš i treba se moliti. Sigurno I... da svaka majka moli za svoju djecu, ali imate li vi nešto posebno što molite za svoga sina Fradra? Ako smijem pa, pitati. Moli najviše krunice. Krunicu, o, gospine krunice molim i Imamo one moltvice neke od Svetog Josipa, od Rite Svete i tako od Rite. Da, da. Razne žrtve, razne, razne molitve, zavjeti, hodočašća, sigurno toga ima. Kad se god nešto čini, ono pogledaj Bože. I... Pa ja u Boga vjerujem i i možda bi trebala i više moliti. Ali ja sam toliko ubjeđena, ja stvarno što god zamislim i, i, i da će Bog dati, da će biti kako treba, nekako mi se to ostvari. Bogu hvala. Bogu hvala, jest. Stvarno, nekakve, ako su i teškoće i, i, i neki problem i sve, ja, ako ne mogu kruničat i, i krunice moliti, ja dođem pred Isusa i kažem, Bože, u tvoje ruke pa ti provi, ti znaš kako ćeš najbolje. Ja mogu moliti, ali bez tvoje pomoći ništa. Tako je. Sigurno je bilo puno križeva u životu i kroz život. Bilo je. Bilo. Naime, onoliko kako ja poznajem, sigurno naši gledatelji koji ovo prate, ne mogu, ne znaju se, neki znaju puno više od mene, neki ne znaju, vi ste dosta se mladi udali. Da, sedamnaest i pol godina. Sedamnaest i pol godina, rodili četvero djece, Bogu hvala, svi su živi i zdravi, evo, svoje obitelji koji su yes. braku imaju, A, Kristijan ima svoj životni put kao svećenik, kao fratar, A, jasno da ste zadovoljni s te strane, jel' li? Ja sam zadovoljna sam, A... Ali ovako mnogo puta sam razmišljala. Ovi imaju svoje obitelji, a nekako mi je Kristijan posebno u mislima i razmišljam šta kad on bude malo stariji ili nešto. Uvijek nekako obitelje kad je na okupu ima svoje obitelje lakše nekako mi šta ja znam, drago on mi je, obitelj, ali on, obitelj, on kaže obitelj. imam ja svoju braću i ti se da. majko ne trebaš brinuti, <laughs> imam ja svoju braću, ima, imam sestre, imam sve i Boge uzame. I... Majka ko majka, Jeli, prošli ste i rat, bili ste u Sarajevu, živjeli, izbjegli ste, spasili ste živu glavu nekako, Jeste? uspjeli ste sačuvati evo, i muž i vi. Svi ste ostali nekako Desko na okupu. Bili i zarobljeni u kućnoj kućno pritvoru Klučni. u Čelebići. E, Muž je bio u konjicu, u logoru. Sve su to kušnje, djeca mala? Mnoge kušnje, e, mnoge. Kasnije izbjeglištvo u Knin, tu ste živjeli koliko godina? Bila sam najprvo u Vitini, tri i pol pa sam onda i u, u Knin, pa sam se opet vratila u Čapljinu i tako Evo, sam. Sada sa ste se tu situirali. A, što bi vi mogli reći, recimo da sutra jedna mlada majka koja je kaže, mama, ja želim biti svećenik, ja želim biti vratar. A kako bi trebalo ona reagirati na to? Svoga iskustva. A, a svak drugačije razmišlja i... i ne znam. Ima roditelja koji su protiv. Kad kaže isto tako, ako neko ide u duhovno zvanje ili kao časna sestra, znači ide u samostan ili a. nešto, a, roditelja ima koji, evo, i članova obitelji u prvom redu, kad, su, kad je riječ o roditeljima, koji kažu, ma ne, ili ti si jedinac, pogotovo gdje ja. jedinac obitelji, ma ne, neki idu u drugi gdje ima više djece. A, smijemo li se mi operati na kraju krajeva? Ne. Ne smiješ se Bog odlučuje i, i on je siguran da, da radi kako treba i kako, i kako mora biti. I, I ne smiješ se opirati Bože. Možeš ti možda reći pa ne moraš, pa ne moj, jel to? Ali opet je Bog, on upravlja sa svime. A imati pouzdanje? Pouzdanje, Boga. ja sam uvijek i teškoće i sve uvijek sam... Samo kažem i, i bile su mi i cure i momci i, i sve. Samo ako ne znam neki savjet ili nešto kazat, ja samo dođem i kažem Bože u ruke tvoje, ti upravi, ti znaš kako treba. Ja možda i mogu dati savjeti, ali je li ispravno kako ja to radim, i, ali u Boga je Priporuči se Bogu pa on će upraviti najbolje. Bog upravi i providio. upravi i, je i, providi. i providio je. Da. Kroz što smo sve prošli i providio je. Da. I sve je složio kako treba. Da. <laughs> sve po redu. Pa eto, Bože hvala ti. I to uvijek se u Božjem planu tako i događa. Na kraju krajeva sve ide u mu Ja... Kad su još djeca i sve to uopće ne razmišljaš baš da će to tako doći, da će se to sve posložiti jedno po jedno. Kaže, mi pravimo kockice, a Bog pravi mozaika. On sve složi. Lijepo reče, da baš ono, Bog je taj koji je. ima cijeli plan, ima cijelu sliku. Je kako treba biti. Jasno, kao roditelj, ono, uvijek vidite kristijanovi, i kolega, neki su polazili, neki su odustajali zbog ovoga ili onoga razloga. A, jel vam nikada palo to ono, Bože moj šta ako kristijan, reke, fra kristijan rekne, mama ja više ne mogu ili ja... Pa bilo je, <laughs> jedan puta je na pola godine dok je u sinj kad je pošao do pola godine i onda mu je valjda bilo teško ne znam možda odvojen je od, od obitelji možda ne znam šta je uglavnom da je Malo bio, kriza bio bio je neka. ja bila je neka kriza u njemu i on je kao da bi prekinuo ali ja nisam Rek'o, gdje ćeš na pola godine, baš. Ni tamo ni sad ajde u drugu školu, ajde ko će tražiti sada na šta ćeš upisati. Aj rekao, nekako izdrži tu jednu godinu pa ćemo vidjeti šta će biti u, u koju će školu upisati. I e, on je to prifatio, ajde kako mu je bilo, on zna najbolje. <laughs> nije htio, nije valda htio ni, ni toliko meni govoriti da ja ne bi se sekirala ili nešto. Uglavnom, on je to prihvatio, ajde, do, od pola godine nekako će. I onda više nije ni spomenuo, ni jedan put. Valjda je tu krizu prevazišo. I, Svi koji poznaju i... Fra Kristijana znaju koliko je on radosna osoba, vesela je. osoba, pozitivna osoba, je. ono zrači. je. Je. <laughs> to je, ma Bog je ga stvorio valjda odmah za sebe. <laughs> da, pa sve nas je Bog stvorio za ali, sebe. <laughs> ali, ali za, za svoj plan. Za svoj plan. Za svoj za plan. Da, plan. Mm -hmm, mm -hmm. Jer kad, kad smo se krstili na veliku gospu, krstili su i dva svečenika, isto su blizanci. I, ali nisu između se, nego je svaki svećenik imao blizanca svoga. I kad su se krstili, odozgo je došao svećenik, čestito je i kazu. Čestitali nama kao roditeljima. I bilo je kao... Kad imaš više djeci, tek Bog onda pomaže. Tako je... Sa, bilo... Od, sa oltara govorio, propovije, tako je ono... On, navještavo, eto kako. <laughs> da, da, da. I Valta je odmah to, to, to je odmah, čim je se krstio, Bog Usađeno. je usmjerio jedno <laughs> meni, jedno Zim. za svoje, za svoj plan je imao Za svoju njivu, za svoj vinograd, svoje, rije, za rije. svoje kraljestvo, da izravno radi, evo, Bogu hvala. I on je sretan, sretan je Kristijan. da. A, nisam ga još nikad vidjela da je nešto, da je ljud, da je nervozan, da je uvijek je veseo, uvijek se voli šaliti, zezati. <laughs> <laughs> Čujete se i sada? Ma, jasno. Ja šta? Sreća imaju ovi mobiteli <laughs> Pa nazovemo i ja i oni. I tako. Čujemo se. Koliko znači evo, vama kontakt s njim. Znači, evo, koliko vi, majka uvijek, ono, kad nazove po glasu, osjeti uh, je li treba nešto kazati, podršku, u kakvu je stanju, je li nervozan, je li bolestan, je li... Nije baš, oh, Bog hvala, dobro je zdrav uvijek. Uh, a eto, sada na, to što kad kažete, uh, zubaru je išao i e, onda na a, problemi sa zubima i onda je ono, znaš, od, kad dođe od zubara, onda on meni govori. <laughs> Mama, mora da reći nekome kako Djeliti. ga ja podijeliti, ako ga i boli i to. A što se tiče ovoga drugoga draga. dobro je, Bogu hvala. A roditelji uvijek žele dijete za sebe nekako ono, ovo je moje dijete, moj sin, bez obzira što je on danas više s drugima nego ja. s vama. Osjetite li tu ikada, ono, pa sine, ja sam te rodila, de malo češće mi se javi, dođe, što sam me zaboravio? Jel toga bilo, ono, svak prišni i odmah Pa je. <laughs> a, šta će, on ima svoj pravac, a, a što ja ja isto kad poželim, ja njega, a volila bi ja da je on blizu tu, da je, bio je u Metkoviću, on je dolazio često, to mi je bilo k'o da mi je i u kući, k'o da nije ni otišao. A, što je sad u Frankfurtu već je drugačije. <laughs> sad, na godini, godina po godina Ono, fali ta fali, vizina, fali, jel ne? Volim pogotovo sada ovo kako je korona, pa ne može... i ja bi išla tamo u <laughs> kod bruku. njega, ali ne možeš. Da, da. Ipak je on izabrao svoj pravac. Je, on je Jer sam roditelj izabrao. Roditelj to mora prihvatiti. Ono, kao kad se sin oženi, roditelj mora prihvatiti da je tu sad neka druga osoba, važnija od majke na kraju <laughs> krajeva. Koliko god to bilo teško ili nekako... A teško. Marin kad je se oženio, Eto, nije nigdje otišao, tu je. Ali je gore samo sprat i nije, ne ulazi baš u, u moju kuću i ne doručkuje sa mnom i ne ruča, ima svoj život. O, tako I je. odmah je to drugačije. Odmah čim je se oženio, ja prifačam. Šta ću? I se udala. I ja sam. I, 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 I tako je, jedna nova obitelj nastaje i Bogu hvala je. da je tako. Ja, a, Sad sam se navikla o... Šta ću? Ja. <laughs> Koji svaka mater volila bi da, da su tu, ali... Eja, to, to, to je tako prirodno. Prirodno je to i tako je i... Tako. Je... Možda, možda da su svi, možda bi bio neki i neri. <laughs> <laughs> Bolje ja, da smo malo ja, jedne distanca kad, neka. I, ali onaj, svake u svome i, no, i, ima svoj, svoj prostor, prostor i svoj svijet. ja svoj... i svoj svijet I, i život svoj. Hvala Bogu da je dobro. Da je to Gledaš, tako... evo sad za Fra jasno da nećemo izdvajati. Sva su djeca, jednako djeca, jednako si ih rodila, jednako ih voliš na kraju krajeva. Pa naravno. Ono što si sama rekla, ali oni imaju svoje obitelji. Fra Kristijan ima svoju obitelj, Franjevačku ima svoju obitelj, tamo zajedništvo svećenika, župu, narod, a, u molitvi s obzirom od kada je pošao do danas, više moliš, evo sad ćemo se koncentrirati baš na fra Kristijana. Ja. Moliš više za njega nego si na početku molila, je li? Pa je, pa molim više. Jer obično se kaže, evo sad je on svećeni, što se za njega moliti? <laughs> I treba i za svećenike moliti, jer mole i oni za nas i mi za njaj, onda to, to je uzajamna molitva. Veći su potrebni, veći su izazivi, veći su križevi na kraju krajeva što ide dalje. Al, vraćam se na Kristijana kad je uh, pošao u Sinj. I mi smo uh, se svi skupili uh, kod mene, kod nas u Kninu i pravili smo ručak kao da ga ispratimo i peklijanje i sve to. On je jeo, nisam ja mogla jesti. E, hajde, kad je došao fra Josip, repeša je došao po njega i da će ga voziti za sin. Meni je to bilo teško, puno. Jel' bilo suza? Da mi je bilo samo negdje otići da se isplače iz sve glasa. Toliko mi je teško bilo, ali dobro je. Preživjelo se. Preživjelo je se. Što je to što je teško bilo? Što ode ili neizvjesnost jedna to, ili djete je ili... Kad ti djeca se raspaju, kad odlaze jedno po jedno, to je sve više drugačije. Nema onoga skupa i okupa da su uvijek tu, da su tu oko tebe, da su blizu. I čim je jedno otišlo, u dvi, tri godine troje otišlo. Kristina najprva, pa je se Marijana udala, onda je Kristijan ode, ostao je Marin. <laughs> I Marin je tu sa Ostao cijelo, ja. cijelo tu je vrijeme. cijelo vrijeme, ali eto i on, Bog hvala, oženio je, ima čerku, a val da će biti još, da će Bog. <laughs> Bog ćeš hvaliti za ja. do sada, ja. a Bog ima, što smo rekli, svoj plan, plan i, je. i on to vodi sigurno i naše moliti, prepusti se. A, ono od prvoga tog dana kad ste ispratili fra Kristijana, je je to tad Kristijana još nije fratar bio, ja. a, ode u sjemenište iz Knina u sin, ali kad je a, oblačenje je bilo na Visovcu, pretpostavljam, je, jer ka, je ka na to visol... bukao, kako je to bilo majčno srce. <laughs> Ogromno. <laughs> ne znam, kad, je ga, kad su ga oblačili, tu je bio Fra Josip, isto Repeša i bio je jedan Ivica iz Livna, Fra Ivica, om, Omazić. I, bilo je mnogo svećenika i kad su ga oblačili, ja ne znam, ti ili su suse radosnice ili su... Uh, samo su lile. Jedan put čovjek kao da se izgubi. Kao da ne znaš, ne znaš ni šta se dešava. Ja, ja, ja to ne mogu pisati taj osjećaj. Jedan svećenik, mladi, nije još bio, ni on svećenik. On je isto studirao još Dašu, da me tješi. Kaže, nemojte plakat, bit će to u redu, kažem ja. A je tvoja mama plakala? Kaže, pa je. Pa pusti me i ja da, da i ja ove suze isplaćem. To su vjerovatno za radost. Druga, drugačije je to kad vidiš ga u, u, u habitu nego dok je još išao u školu. Toga. Sad je jedna drugačija izgleda osoba. Ja, kaže ovaj, moj unuk Aleksa. Alex. Kaže on, kako mi je Kristija, ankl. On ankl, kaže, ja. ankl mi je kao kraj. Mm -hmm. <laughs> Oda, kad je se obuku kad je rekao mladu misu, kad je oblačio one misnice i kaže, kako je ankl, kao kralj, ko kralj, tako se kaže, lijepo sredio, uredio. <laughs> Evo sad ćemo proskočiti cijelo to razdoblje, bogoslovije, pripreme, studija a, kojega je Fra Kristijan prošao u Splitu je a, da. bio na teologiji. I, I onda a, dolazi ređenje za sve, ređenje, a, mlada misa. Je. A, došlo. To je bilo u katedrali u Splitu. I zaredio je Marin Barišić. Bilo je pet svećenika, a bilo je o, ovi... Stra, isovci, petrovci. Zanjvaca. Petrovac, isto, ne znam, ja šest tako bilo. I drugačije je bilo, i za jedne se drugačije ređenje bilo, a drugačije je bilo i za, za ove Petrovice. Kad je marin Barišić polagao, polagao ruke na nje. Kako se ti osjećala u tom trenutku? Ono, majka je majka. Sad je to još jedna. Ne, ne znam kako bi to to ne, ne mere se to riječima i, i nećim opisati. To, čovjek kad nešto tako doživi, to, to ti ne mereš opisivati nikako. To. Ono što za gospu imamo zapisano u evanđelju, da je sve ono što se događalo kod Isova i ono ja. ele, i sve te događaje pohranjivala je u svom srcu. Pa. Nekako, tu je, tu je, u toj uh, kutiji koju ja, srce. Pa to je. <laughs> uh, I ti si puno toga u svom srcu, jel tada i slika, i riječi, i uh, doživlja. Ali onda mlada misa, uh, običaj je kod nas da roditelji daju svoj blagoslov prije je. nego mladomisnik pa izlazi na oltar. Polagali ste ruke, je li yes. blagoslov roditeljski na svog na sina. sina? je. I koji su osjećaj? Da zaboraviš ni šta trebaš reći, ni, ni šta trebaš izmoliti, ništa se. Taj blagoslov. Sine moj. Sine, moj i, i ti si za sto više. Da. Gotovo, zanijemio si. Bog te blagoslovio. Bog te blagoslovio i blažena djevca Marija u ime. I prekrstili se i to je to. Jasno da uz vas kao majku a, cijelo vrijeme je tu evo, i otac. Sve nismo ga spominjali do sada, ali kažu muški, nako, oni su do sad tvrdi, nemaju emocija. Je li to baš tako evo, kada je bilo u pitanju je. fra Kristijan? Ovo... Imaju on emocije i, i ima emocije i to kakve. <laughs> on sad kad pogleda, o, o, na, ima na youtube i sada gleda, Kristijan govori kako je to išlo po redu, sve. A on samo suze, iđu ne mere da, da suze. A njemu je, iz, naravno da mu je drago i, i ponosan je na to. Yeah. Kaže, nije, nije svak majka svećenikova, ni otac svećenikov. A, jasno da ste skupa i u molitvi, sve kroz sve ste prolazili skupa. Jesmo. Znači, i ono od prvoga dana kad je rekao, mama, tata, ja ću biti Ja ću ići u ja je. Ja Smilja rekao tada, mošta? Nije. nije, nije. Jednostavno je prihvatio i on. Da. To je njegova želja i prihvaćamo. Uh -huh. Pa neka ide, pa nek se razvija dokle i išlo. nek ide, pa eto, Bogu hvala, išlo je do kraja. Dijete, i završila se škola i sve je se prošlo i... Roditelj, svaki raduje se uspjehu svoga djeteta, bilo na kojem području, je. bilo da je u školi, bilo da je u obitelji, bilo da je u nekoj drugoj aktivnosti. A, međutim, uvijek roditelj proživljava ako netko nešto rekne o njegovu djetetu. Pogotovo kada je on frata, recimo sad svećenik, a, može biti nekada izmišljeno, zlonamjerno, da netko nešto rekne protiv. Ono, Fra Hristijan je toliko dobar da gotovo, što bi se reklo, nema tko što reći. Ali Isus je bio dobar, dobrota sama, ali su došli gospi i pričali su svašta o njemu. Kao majku to je ono srce probadalo, što kaže, mač boli probošeti dušu. Yeah. Ono što imamo proroštvo za gospod. Pa ja nisam baš... Kako majka proživljava, recimo, evo kada je konkretno o sinu. Ja nisam o, baš čula nešto da je da. se o, o, loše pričalo o Kristijanu. Da, da, da recimo, je nešto... Recimo, kad što... bi se nešto, ne daj Bože, ono... A sad... Kaže, može biti izmišljeno, može biti neizmišljeno, ali uvijek imate takvih da će neko namjerno nešto reći, čisto da povrijedi, da... da... Kako reagirati tako u, u tim trenucima? A, ne znam. <laughs> <laughs> Te, teško. naravno da je teško da ti sad dana bilo, nek je on i ovo lišni, neka nekoga za galami nije ti pravo, a ne da ti rekni na svečenika još nešto. To je, ne znam, <laughs> da sad, Ali, za sada nisam. Izdržati, a što sve... mora, čovjek sve mora izdržati, izdržava. Moliti, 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 moliti. I sve se izdrži, Iz... Ne znam. Što se kaže, blago, je li ono, tebi imaš sina a, svećenika, sina fratra, ali opet, kažem, i to srce, puno pati i često i krvari. <laughs> Može krvariti, kaže Može, kako ne. Otvorim tomu, ali na kraju kraja krv nas je jednoga i otkupila. I oprala krvljaka. Pa je, krvisa, je. A, to što i mi krvarimo nekada, i, I često puta kad gledam ovakvu sliku i Gospinu i Isusovu i sada promatram sad njezin život kako je ona to mogla podnijeti te njegove muke i, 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 i zaplaći mi se često puta. Jer se sjetim, Bože moj, pa imam ja djecu. I sad ne daj Bože da to dođe. Ja ne znam kako je to Gospa mogla sve podnijeti i, i ja ne znam. Božje da. davanje, ja. ta snaga, ona nebeska. Gledamo Gospin plač kad gledamo a, sve ono pjeta Gospa prima na ja. svoga mrtvog Smrtvog. sina, izranjenog. Ne daj Bože. Ja, ja to tako počnem o čim to o, o Isusu i Gospi i odmah ono, uspoređivam sad ne daj Bože sada da tako nešto dođe da, da i mora to nešto prući. Ono, ja ne znaš kako je to Gospa izdržala. Pa Bog dane snagu. Mi kažemo kad Bog dane križ, Bog dane i snagu. Ja. Uh, jednostavno, zato je molitva i te ključ i put rješenja. Bog je valjda dao gospu drugačiju nego... Pa je, ali bol je bol. Je, bol je bol. Suza je suza. Svačija je suza A, jednako ne. gorka, jednako slatka. Ja, pa je. Tako da, evo kažem tu je molitva sigurno ono što, što nas jača u tim trenucima znači molitva povezan s bogom je. a s druge strane ono bože u tebe, tebe je sve moguće njemu je sve moguće je tako da, da se a, tu evo a, što, bismo, što bi ti još poručila roditeljima svima nama kršćanima ne znam ni ako koji će nas slušati gledati, um, kaže se treba moliti za zvanja, treba moliti i za one koji jesu i za one koji će doći. I za pokojne, razumije se, ali um, poziv neki za, za molitvu svećenike. Svi ih kritiziraju, fratar, vaka, fratar, oh, valja, a ne da... <laughs> Domar, Ne može biti fratar za ne valja. <laughs> <laughs> Svaki to, čovjek je nije... to... dobar. Pa ima, naravno da ima i, svako, i svaki je čovjek različiti. I svaki je frata različit Svaki, svaki... I svaka žena, i svaka majka, i, i svi smo mi različiti. Ali uh, frata da kaže da ne valja, to ne valja biti. <laughs> to nikako ne može biti. <laughs> ja, ne bi smjelo biti. Ne bi, Ajde, ne bi smjelo to, biti. Ne bi Da neko biti. kaže ja, i o ok kleveta svećeni. Meni to krivo budi da nešto rekli na svećeni. Ne znaju oni ne koliko... samo kada je riječ o, o sinu, nego... Ja, ja, općenito ovdje. za svećenike da nešto kažem. Meni bude te, krivo i teško. <laughs> Ne znaju oni koji oni žrtvu nose na sebi i, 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 mo, i sa ljudima, va, treba sa ljudima uh, i pričati i, i, i mnogi svašta govore i, i, i nisu svi dobronamjerni ljudi. Ima i, i neki naopak i zli. <laughs> Nije to baš Treba izdržati. Da bude, meni, meni nije pravo da neko rekli nešto da svećenik posad. <laughs> Sveti Franjo znao reći, dakle, svaki je svećenik, drugi krist na zemlji, jer on hostiju drži u rukama, sve to misu slavi, tijelo kristova nam dijeli. Je. Međutim, ono što je ljudsko, što treba popravljati, treba i ukazati na to da treba popraviti. Svećenici su ljudi, na kraju krajeva, sa svojim vrlinama i sa svojim manama. Pa dobro, jesu, jesu, pa i svi su, t, svi su ljudi, a, ali moraš to reći neko koji je bliži, ali ovako kad neko sa strane, pa da nešto rekli, a to ne, ne, ne odobrava <laughs> ni malo, ali ako, na primjer, sada... Na, kao sad vas, trojica svećenica, ja tu ste. I, I sada ako jedan nešto pogriješi, ima ovaj drugi da ukaži. Da, između nas. I ja, između vas, ali, ali ovako sa so strane to nikako ne bi dovoljalo. Kako, dovaljalo. kad tuđi ne, ne, ja, Ona svi danas, evo i gospa zna porukama u Međugorju kazati molite za svoj svećan. sve molite je. za uh, one eto, koje znate, koji su iz vaše obitelji, ali i one koji s vama tu djeluju. Uh, sigurno je potrebno. Molte. Danas, danas. Pogotovo. Ja. evo, pa pozivanje svima jedni za druge. Znači, Treba, je. Svi jedni za druge. Svećenici mole za nas, a mi smo dužni moliti i za svećenike, i za naše umrle, i za, za sve. Da, evo sad ćemo se mi pomoliti malo za sve, evo i za fra Kristijana i za sve druge a, koji su na Božjoj njivi rade i djeluju, ali ćemo spomenuti onih pokojnih iz vaše obitelji Šilića, pokojni fra Rufin Šilića Je. i ove, ali iz Bekavaca imam također bio je. Bio je Bila su dvojica. Eto, znači bilo je i u obiteljskim krugovima, krugovima tradiciji jes, na svoj način. Večanik. Pa one koji su živi, neki Bog uzdrži, Udrži, one koji su pokojni, neki Bog sebi primi. Ako... Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plot utrobe tvoje Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas grešnike sada i na času smrti naše. Amen. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i uvijek i vijekova. Amen. Pokojnima pokoj vječni daruj gospodine. svjetlo neka, neka im, im svjetli. svjetli. Počivali u miru Božijem. Amen. U ime Otca i Sina Svijetoga, i Duha Svetoga. Amen. amen. Katice hvala.